Predlažem vam masažu uha u kombinaciji sa vježbom zjevanja. Ljepše ćete pjevati, svirati glazbeni instrument, bolje disati, povećati energiju, imati veću glasovnu rezonantnost, veći raspon sluha, aktivirati mozak za slušno prepoznavanje, slušnu pažnju, slušno razlikovanje, slušnu percepciju, slušno pamćenje, slušanje vlastitoga glasa, slušanje soba uha zajedno. Predlažem vam dio vježbe radi sigurnijeg izvođenja. Počmite na vrhu uha i nježno masirajte prema dolje, duž zakrivljene vanjske hrskavice i završite na donjem dijelu ušnih resica.